Poštovane Hrvatice i Hrvati, dobrodošli u Dnevnik bez cenzure. Ja sam Sandra Đurđev. A ja sam Ivica Jonjić. Dubrovačka policija je u prostorijama tvrtke Frigo Bonsai pronašla i zapljenila oko 100 kg kokaina. Suvlasnica tvrtke je bivša gradonačelnica Metkovića i osnivačica političke stranke Most Katarina Ujdur. Kokain se nalazio u kontejneru punom banana. Predsjednik političke stranke Most, Petrov i njegov zamjenik Grmoja trebali su reagirati i stranke suspendirati Katarinu Ujdur. Tko zna zašto nisu i tko zna kako se Most financira, ali izgleda da se sve zna. Nakon što su Zdravko Mamić i njegov brat Zoran dobili presudu Vrhovnog suda, u kojoj moraju vratiti 115,9 milijuna kuna državi, Zdravko Mamić otvorio je aferu pravosuđe. Zdravko Mamić, koji je osuđen na 6,5 godina zatvora, optužuje niz sudaca, među kojima i predsjednika Vrhovnog suda Hrvatske Đuru Sesu za mito i korupciju. Zdravko Mamić optužio je Đuru Sesu kako je kriminalac i varalica koji odlučuje u pravu u suverenoj državi Hrvatskoj. Mamić je za mito optužio i suca Zvonka Vekića iz Osijeka, suca Danka Krušlina, ali i suca Visokog prekršajnog suda u Zagrebu Nedjeljka Bobana. Zdravko Mamić je prozvao Vekića kako ga je ovaj reketario za oslobađajuću presudu i kako mu je zato on isplatio preko 500 tisuća eura i kako za sve to ima dokaze. Drage Hrvatice i Hrvati, takvo pravosuđe u Hrvatskoj imamo. Ovih dana u Svetoj nedjelji otkriveno je spomen područje poginulim braniteljima. To je za pohvaliti, ali zašto je trebalo proći 25 godina da se spomenik izgradi? Hrvatski branitelji su proganjani, a unutar 4 godine umrlo je 15.000 branitelja. Danas su privilegirani četnici koji su ratovali protiv Hrvatske i imaju pravo na 500 eura mirovine. A mnogi branitelji žive od socijalne pomoći od 800 kuna ili bez nje. Hrvatska vlast kao da nije hrvatska vlast, već vlada Republike Srpske Krajine kojima napuci dolaze iz Beograda. Masoni vladaju svijetom i to nam je poznato. Masoni su najbogatiji ljudi na zemaljskoj kugli i to nam je poznato. Hrvatski masoni našli su se u problemu i prijeti im stečaj, čije će otvaranje na Trgovačkom sudu u Zagrebu predložiti FINA, jer imaju 17,505 tisuća kuna nepodmirenih obaveza. To znači da će masoni u Hrvatskoj biti izbrisani iz registra udruga i više neće postojati. Hrvatski masoni postojati će i dalje, i u to smo uvjereni. I dalje će raditi protiv hrvatskog naroda i hrvatske države i služiti Sotoni. Milanovićeva kandidatkinja Zlata Đurđević, koja je otac bio major JNA, a stric poznati četnik iz Republike Srpske Krajine, nije se prijavila na javni poziv Državnog sudbenog vijeća za predsjednicu Vrhovnog suda. Hrvatski sabor podržao je zaključak odbora za Ustav i time Milanović ne može predložiti Zlatu Đurđević za predsjednicu Vrhovnog suda jer se ona sama nije kandidirala. Domovinsko-imovinski pokret kod glasanja o Zlati Đurđević bili su suzdržani i time pokazali da indirektno podržavaju Milanovićevog kandidata Zlatu Đurđević. Predsjednik Vrhovnog suda mora biti moralna, časna i domoljubna osoba, a ne osoba koju smetaju Thompsonove domoljubne pjesme i domovinski obrambeni pozdrav za dom spremni. U Hrvatskoj je sve moguće. Sin zloglasnog generala Jugoslavenske narodne armije Živote Pantića, koji je sravnio Vukovar sa zemljom i pobio tisuće ljudi, predaje na Hrvatskom vojnom učilištu dr. Franjo Tuđman u Zagrebu. Nenad Pamić dugogodišnji je profesor na Zagrebačkom fakultetu strojarstva i brodogradnje.
bivša predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović potpisala je suradnju tog fakulteta i Hrvatskog vojnog učilišta. Pitamo se što radi SOA, kako je Nenad Pamić prošao sigurnosnu provjeru i kako takvi ljudi mogu i dan danas biti na istaknutim položajima u Hrvatskoj. Danas u Hrvatskoj prolaze samo oni koji nisu željeli Hrvatsku, a oni koji su je branili su progonjeni i potlačeni. Nevjerojatno, ali istinito. Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku, to je krilatica autohtone Hrvatske stranke prava. Srpski Porfirije, Srpske pravoslavne crkve u Hrvatskoj, izjavio je tisućite puta izgovorenu laž: zločini iz Jasenovca ne pripadaju ni jednom narodu. Za njega je hrvatski mučenik i blaženik Alojzije Stepinac, ustaški vikar i zločinac. To izjavljuje Porfirije, koji javno pjeva četničke pjesme po Hrvatskoj o popu Đujiću, poznatom četničkom zločincu koji je klao i ubijao hrvatske svećenike i hrvatski narod. Porfirije kaže da je on patrijarh Beograda, Zagreba, Ljubljane, Srba, Hrvata i Slovenaca. Politika Srpske pravoslavne crkve je politika okupacije Hrvatske i zločina nad hrvatskim narodom. Srpska pravoslavna crkva može postojati u Hrvatskoj zbog hrvatskih izdajnika, ali ne može postojati u Makedoniji, Crnoj Gori i drugim pravoslavnim državama u svijetu. Srpska pravoslavna crkva vodi okupatorsku politiku u Hrvatskoj. Autohtona Hrvatska stranka prava se zalaže za osnivanje i utemeljenje Hrvatske pravoslavne crkve, kojom će se ukinuti Srpska pravoslavna crkva u Hrvatskoj. Europski sud za ljudska prava u Strasbourgu je donio odluku da je Hrvatska prekršila prava građana srpske nacionalnosti, čija je imovina oduzeta i oštećena nakon što su pobjegli tijekom i poslije rata u Srbiju. Pitamo se što je sa hrvatskom imovinom koju su ti isti Srbi uništili tijekom tog istog rata. Oni su je spalili i uništili, a vrijedna je milijarde eura. Hrvatska vlast na čelu sa HDZ-om 90. godina nije proglasila ratno stanje, niti je zatražila ratnu odštetu nakon rata od Srbije. Ispada da Hrvati ne samo što moraju sanirati ratne štete, već im moramo i plaćati odštete za vrijeme provedeno u agresorskoj vojsci protiv Hrvatske. Hrvatska izdajnička vlast četničkim zločincima priznala je radni staž od 5 godina za vrijeme provedeno u neprijateljskoj vojsci. Takav primjer nije poznat do sada u svijetu, ali ga nažalost možete pronaći u Hrvatskoj. Štovane Hrvatice i Hrvati, ovo je bilo sve u dnevniku bez cenzure. Hrvatska nije slobodna. Oslobodimo Hrvatsku. Hvala na pozornosti.